Teško je povjerovati da još prije nekoliko dana situacija ovdje izgledala potpuno drugačije. Ovdje se još mogu vidjeti nekakve crte od vodostaja rijeke Save. Ali kao što sam rekao, danas stanje je puno drugačije. Ljudi se već polako šeću, naravno uživaju u onome što im rijeka Sava pruža i što im je uvijek pružala. Naravno, sjećat ćemo se uvijek visokih vodostaja, ne daj Bože da se ikada ponove, a sjećat će ih se i ovaj tu kip kojemu je voda bila, ako se ne varam, čak i do brade. No, evo, ta vremena su sada već iza nas, pa se svi okrećemo onome ljepšem u životima. A nema puno toga što je ljepše od Save kada mirno teče i donosi život. Iako je vodostaj još prilično visoka opasnost, nije do kraja prošla, ne možemo se oteti dojmu kako se optimizam vraća. Izbistrila se, sretni smo. Prošlo je dobro, kako je bilo kritično, sve u redu. I da vas je bilo strah? Pa da, malo u početku, ali vidim da je bilo toliko dobrih ljudi, toliko pomoći, toliko svega, da uglavnom nije se moglo oteti nekim nepredviđenim i neželjenim posljedicama. Ja sam odrastao kraj Save i ovo je nešto posebno. Zahvaljujući našoj vojski i našim ljudima koji su to raščistili i oprali su kej, dva dana su prali kej i tako, da sam jako sretan i zadovoljan. Mnogi od nas nakon ovoga sasvim drugačije gledaju na Savu. Mi smo uvijek gledali na rijeku Savu kao izvor dobroga. Međutim, znali smo mi ni to prva poplava koja se dogodila, ali ova bila katastrofalna iz jednostavnog razloga što je izašla iz svih okvira normalnog. Znači, maksimum je bio, ne znam, 870, sad je bilo 940. Tako da je situacija kritična bila pogotovo u gradu i ovim prigradskim naseljima. I Brođani u popularnoj Splavarskoj ulici polako rade na normalizaciji. Splavovi su još uvijek neobičajno primjetni zbog visokog vodostaja, a čišćenje raznog smeća i prljavštine će potrajati. Splav raste, kako voda raste, tako splav raste. Isto tako se spušta. Jedino ovisi pritisak vode, jel? A što je jači pritisak vode, to je veće opterećenje na splav. I još smeće koje dođe, granje, drveće i tako dalje, ono opterećuje splav. Ali zato smo mi ovdje svaki dan, to čistimo i tako dalje, da ne bi bilo, jel, da ne bi slučajno sajla pukla. I dok jedni rade na vraćanju u normalu, drugi će ipak pričekati na još niži vodostaj kako bi se mogli uputiti prema Poluju, gdje je, kako se vidi na fotografijama, voda također napravila veliku štetu. Najveći problem predstavlja mulj. Došlo je do devastacije i stambenih objekata koji se nalaze na samom Poluju. Vidjeli ste, to je preko metar i pol u kućama je ušla voda, znači kompletno je sve što je u kućama uništeno. Zajedno s nama koji imamo tamo objekte, tamo je negdje oko 10% je privatnih objekata, a ostale su društveni objekti. Tako da bi trebalo napraviti pod hitno ovaj jedan sastanak s nama da se vidi na koji način bi se to saniralo, ko bi to sve učestvovao u tome, jer to je, kažem, mulj od 10-15 cm koji se ne može nego jakim ovim šmrkovima, vodom očistiti, dezinfekcija, deratizacija tamo, napraviti sve ono što je potrebno, jer evo, sad je već 22. 3. svibnja, sezona je, znamo, obično počinje oko 15. lipnja, dakle to je svega 2-3 tjedna. Vremena ima, budući se radi o iznimno važnom sportsko-rekreacijskom centru, nećemo sumnjati kako će se iznaći kvalitetno rješenje. Gotovo je nestvarno kako ćemo kroz 2-3 tjedna vrlo vjerojatno vidjeti i prve kupače u rijeci koja nekad uništava, a na sreću puno češće stvara.